Danas je Međunarodni dan bijelog štapa. Inicijativa za njegovo korištenje kao zaštitnog znaka slijepih osoba u prometu pokrenuta je još 1930. godine, ali tek nakon Drugog svjetskog rata bijeli štap počinje se primjenjivati kao pomagalo za kretanje slijepih. U okviru projekta podržanog od UNDP-a i grada Tuzle, organizacije udruženja građana oštećenog vida Tuzla, danas je u centru Dramar u Tuzli održana izložba proizvoda kreativne radionice oslikavanja na staklu koje su radile slijepe i slabovidne osobe sa volonterima udruženja. Radionica je imala za cilj razvoj kreativnog potencijala osoba sa oštećenjem vida. Prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije u svijetu je 39 milijuna slijepih, te je prevalencija sljepoće oko 5 na 1000 stanovnika. U Bosni i Hercegovini ima oko 5000 slijepih osoba. Iz institucije Ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine upozorili su na neravnopravan položaj ove populacije u našoj zemlji. Stranka u sudskom postupku koja je slijepa nema mogućnost da joj se sudska dokumentacija sačini na brojevom pismu, niti na drugi prikladan način. Slijepe osobe u Bosni i Hercegovini godišnje imaju pravo na bijeli štap, zvučni toplomjer i tamne naočale, što, kako upozoravaju iz udruženja koja štite prava slijepih i slabovidnih osoba, nije dovoljno. Međunarodni dan bijelog štapa obilježava se u svijetu sa ciljem podizanja svijesti građana o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, ali i obavezama zajednice prema njima.